približati. Ja nisam likovni kritičar, ja sam inače književni kritičar. Edo Murtića viđao sam u mnogim prilikama u njegovom stanu u Mlinarskoj ulici, u njegovom ateljevu na Tomislavom trgu, u njegovoj privatnoj rezidenciji u Vrsarovu u Istri. Murtić je bio čovjek koji je slikao svim mogućim prilikama, nije bio od onih koji se skrivao pred nekim mogućim posjetiocima i nije tajio. Slikao je ko Mozart sa velikom lakoćom, vidio sam ga kad je slikao u restoranu jednom na Salveti, premda se to njegovo slikanje na Salvetama razlikovalo od slikanja, od onoga što je na Salvetama crtao Franjo Tuđman. Murtić je izlagao na Venecijanskom bijenalu, na Tokijskom bijenalu, Sao Paulo, ne znam gdje se nije. Njegov život bio je zapravo slikarstvo, koliko to, god to zvučalo kao fraza, samo ću vas podsjetiti na činjenicu da je potkraj života radio u Golima platna koja su nedavno izložena u Laudi, a prvu izložbu, ako možda ne znate, imao je sa 15 godina u prvoj Muškoj realnoj gimnaziji u Zagrebu 1935. godine. Slikao je, bavio se grafikom, bavio se opremom knjiga, sigurno vam je poznato da je jedan od ilustratora glasovite Goranove Mate Jama. Ilustrirao je knjigu mog profesora Jure Krštelana, Crveni konj sa svojim litografijama. Jura i Edo su bili veliki prijatelji. Radio je scenografije za kazalište, radio je scenografije za Šekspira, za opere Kristofora Vilhelma Glucka, za Baranovićevo Licitarsko srce, za Pirandela. Radio je, ako hoćete, inscenacije za velike prostore, za, namjerno spominjem ono što je manje poznato, recimo radio inscenaciju za Ritz bar, to je 50. godina bio prvi prostor u socijalističkoj Jugoslaviji koji su se pojavljivali, ako hoćete, gole žene. Radio fresku za poštu u Rijeci. Čitav njegov život bio je zapravo slikarstvo. Što da vam još kažem, ne znam. Jedino ako me nešto pitate. Jeste li gledali film? Jeste li vidjeli film? Kako neka, film je snimljen, gledao sam ga više puta. I od gospodina Bešlića, kako ocjenjujete? Bešlić je koneser, kako se to kaže, on je stručan za slikarstvo. Ne mogu, naravno, da ne bih mogao govoriti nešto loše, jer ne bih onda došao tu gdje sam došao. Ne? Ako se možete predstaviti, molim vas. Molim. Predstavite se. Ja se zovem Zdravko Zima, ja sam književni kritičar. I sada sam, eto, stjecam okolnosti savjetnik predsjednika Republike za kulturu. Hvala vam.